the threshold of the computer age which will greatly affect the utilization of our manpower our computing system is being used by many schools with remarkable results we have 900 facts 4 3, 2, 1 0. Pozdrav, dragi gledatelji. Dobrodošli u sretnu 13. epizodu Spanoptika ili Tiga petu u, u drugoj sezoni. A, danas imamo jednu zanimljivu temu ko, o kojoj se dosta priča i u medijima i generalno oko nas, a, a to je a, budućnost HR-a, odnosno HR u raljama IT-a. I danas smo ovoga dovukli u goste a, kolegu Dragana Petrica, izvršnog urednika BAGA, od direktora DIBA konferencije i jednog od kak se zove, produktivnijih LinkedIn postera a, na hrvatskom a, području. I s nama su tu i a, kolegica Antonija Kapović, a, chief HR officer u Spanu i kolegica Ana Visković, a, HR development team lead a, nešto. Tako da današnja tema je velim da popričamo o izazovima u IT, u HR-u, kaj se događa sa promjenom tržišta rada, dostupnim kandidatima, kak se radi nakon korone, remote work i tako dalje. Da probamo malo ono, vidjeti kako je to bilo prije i kak se to sad uh, adresira, kak ljudi traže posao, kak se zapošljavaju i možda pogledamo kristalnu kuglu kaj se bude za koju godinu možda uh, dogodilo, odnosno kak se budu to profiliralo. Jel? A, pa evo, ako se možete ukratko samo za početak predstaviti, uh, Dragan, Evo ti si rekao, već izvršni urednik Baga, već preko 20 godina sam u biti na toj funkciji izvršnog urednika Baga. Mi u Bagu ne mijenjamo baš često ni ljude, ni uh, funkcije, pa nam ni ne treba HR. Ne? <laughs> a ovoga, kako zadnjih deseta godina radimo i tech evente, a zadnje tri godine ovaj najveći od svih debug, to je moj projekt, ja sam direktor evo najveće developerske konferencije. I to ti je to, još sam i, i kao i ti, televizijski voditelj, televizijski imam, imam voditelj. svoju uh, emisiju na televiziji. Ti si napravio televiziju televiziji, ja sam, sam na youtube tako da znaš ovo kao... Pa mislim da je današnjim generacijama možda ova tvoja televizija... Detistru. ...možda bliža, ali i moja emisija ide na YouTube-u, i mene su primili na YouTube, tako da... Evo. <laughs> primili su, da... Kolega. Kolega si mi po, po tom dijelu posla. E, super. Evo, hvala si se odvolao malo vremena da popričamo ovom danas. Antonija? Antonija Kapović, HR officer u spanu. Inače, 22 godine u HR-u od početka, od toga većina u IT-u. U u spanu sam 12 godina, sad nas ima 12 u timu. Evo, ovo je 13. epizoda, pa sve tu negdje ovaj, uh, se krećemo. Uh, to je to. Mm -hmm. Okej. Okay. Ana? Uh, kao što si rekao, edgar uh, development team leader. Uh, ima taj riječ development, ali više u kontekstu razvoja nekih stvari unutar edgara, uh, podržavanja biznisa, ne toliko kao developmenta s te strane. Nemam toliko iskustva kao ostali sugovornici danas. Uh, nekih tri godine u Spanu, malo još prije sam radila studentski i, i taj dio da sam developer možda bi već bila neki of senior, ali u ovom poslu još ne, tako da eto, drago mi da možemo malo popričati o ovim nekim stvarima koje nas se sve dotiču nekako. Obzirom to tržište raz, razmišljaš da se prebaciš na development možda ili buš ostalo u HR? Pa otvorene su opcije, kao brzo se stvari mijenjaju, no. tako da malo... HR je novi development, tako da... <laughs> da. <laughs> we'll get there. O, low, low code, no code, možda imam šanse ovo ostalo. <laughs> to. <tebe. laughs> Ovoga. Dobro, mislim, malo smo pričali o izazovima koji su sad i kaj se događa, ali kak je izgledalo to prije pet godina? Znači, ako se vratimo natrag ili koliko par godina prije, jel? Kak je izgledalo proces zapošljavanja? Kako je izgledalo tržište rada? kak je izgledalo kad neki developer završi faks, traži posil ili neko traži nakon deset godina promjene firmu ili tako dalje? Koje su mi bile opcije? I koje su bile opcije za poslodavce? To pitaš koga? Mi. Ko se prvi oči javiti, ali evo... Evo, mogu ja reći što ja ovako kao neko sa strane vidim kao bitnu razliku. Znači do prije nekih par godina, a tu ulazi ovih pet godina unatrag od danas, je developer dolazio na razgovor za posao sa nekakvim strahopoštovanjem prema poslodavcu i nadom da će se pokazati u što boljem svjetlu i konzekventno biti angažiran i zaposlen u toj tvrtci. Danas je, ja bih rekao, situacija obrnuta poslodavac se nada da će mu se developer javiti i doći na razgovor za posao i da će dobro proći na intervju dok developer njega intervjuira i nada se tome da će developer prihvatiti njegovu ponudu da dođe raditi to je, rekao bih, dosta bitna razlika, uloge su se obrnule. Nije buyer's market, nego je seller's market da. u principu, ne? Da. Ali mislim, čak nije samo stvar developera, ne generalno IT-a, u smislu i ostale role koje, koje nisu developerske su jednako tak možda na cijene, ne znam. Tako pravdu. je, da, ne, ne samo u IT-u. Ok, naravno, developeri su, rekao bih, broj jedan po, po tom da su najtraženija radna snaga, ali to je sve u IT-u, ali možda i šire. Evo, i konobari čuo sam da dosta dobro kotiraju u tom smislu da oni mogu postavljati uvjete uh, poslodavcima što, kako i gdje će raditi. Svi neke rade, ovi menadžeri ima da. dosta, ne? Da, da, da. da, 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 da. da. Ok, kako je to prije, u Spanu prije par godina, ne? Pa uh, evo, ja bih se vratila davnih godina kad sam ja došla 2010. E, Kako je to izgledalo, to su bila lijepa vremena, sad ko neka baba ovaj, iz HR-a zvučim što ovaj, i jesam. Uh, tada je u stvarno bilo 70 ljudi, sad od početka godine smo mi zaposlili više od 70, a jako je kao teško doći do, do ljudi. Je teško, ali nekako eto, ipak uspjevamo. Uh, tada je bio ono, oglas na moj posao, javiti se 70 ljudi i ti ono, ih provučeš kroz sito i rešeto i tu je bilo forumima svakakvih natpisa koliko je ono spano postupak selekcije, strog, koliko je tu ono krugova, drilova, tehničkih ispitivanja da bi onda jednog na kraju izabrali i ono sve ukupno pet njih godišnje sretnika bi dobilo posao sada. Mislim, nešto se krenulo tu mijenjati. Ja sam skužila kad je Fer okrenuo priču oko karijer job Ferova, da su oni krenuli birati firme koje uopće imaju pravo postaviti štand u njihovom lobiju i tada smo skužili da je ono sve otišlo u nekom drugom smjeru, da su sad firme te koje se moraju dokazati kandidatima, ne ono čak ni nekim iskusnim developerima, već pričamo samo da bi se mogli predstaviti studentima, mi smo morali napraviti svoj ono pitch i biti dovoljno dobri da uđemo u tu selekciju, tako da je to sad potpuno ono druga priča, mislim ono što je i Dragan rekao, to je to sad, smo mi ti koji se moramo prodavati uh, kandidatima, ne samo developerima, sad su i security stručnjaci izrazito na cijeni. I ono moje cure se zezaju <laughs> da smo mi sad um, HR kamovi. Zapravo moramo prodavati svoju firmu kandidatima na tržištu rada i onda biti sretni ako oni se između mase firmi koje im nude uh, isto ili slično, odluče baš da nas. Da, meni je bilo malo lakše kad sam krenula raditi uh, u, u Spanu jer sam ja bila jako mlada pa sam bila nekako slična dobi tim ljudima koje smo zapošljavali i nisam imala ta neka iskustva od prije kad su stvari bile puno lakše. I onda je nekako bilo, meni je bilo normalno da se moram već malo potrudit da dođem do njih, da moram nekakvu ono, malo ok, imamo neku priču, di vidimo tu osobu, kaj može raditi, kaj se sve nudi i opće na tom intervju, da to nije nekakav ono čisto ispitivanje, nego ono gledaj ti nas upoznat, pitaj kaj te zanima pa da vidimo di smo. Ali bilo je fakat teško s nekim ono ljudima, menadžerima kojima to ono sam nije, oni se sjećaju vremena kad ono, ekipa sjedi, čeka da te neko pozove na, na razgovor i onda on opće kod njih promijeni taj mindset da ono taj nekakav iskustvo koje kandidat ima ono nije više sad da mi možemo kaj hoćemo nego moramo malo mijenjati stvari, ali ono nisam osobno proživjela taj šok promjene. Ne, to je prednost kad imaš samo taj, ovu, no, novu verziju da. ovoga tržišta rada pa onda nema, ono, ne, nemaš benchmark, ne? Uh, ok, ali znači, stvari su sad promijenile. malo spomenuli si u kom smjeru su se promijenile. Uh, korona je imala vjerojatno svoje utjecaj na to u smislu remote worka gdje zapravo ti kad radiš od doma, tak ti da radiš za span u Hrvatskoj ili za neku američku firmu ili, ili whatever, ne? Uh, kaj se tu zapravo najviše osjetilo, kaj se, kaj se najviše promijenilo, ne? Bila je neka inflacija, kao, puno je faktora zapravo koji su došli od toga gdje smo sad. Pa Znaš što se najviše promijenilo? To da je ljudima došlo u svijest to da poslodavcu u Hrvatskoj nije konkurent u smislu poslodavca neko drugi u Hrvatskoj, nego svatko na svijetu. Znači, ja mogu odavde raditi za koga god hoću, to može biti poslodavac u Hrvatskoj, što naravno da ima nekih svojih prednosti čak i u odnosu na freelansanje i na poslodavce u Americi ili u bilo kojoj drugoj državi, ali vrlo lako mogu raditi za bilo koga vani bez da ikad se vidimo u živo, bez da ikad otputujem u zemlju odakle dolazi taj poslodavac, što također ima nekih svojih prednosti i nedostataka u odnosu na ovaj posao. I mislim da ta jedna svijest koja je sada vrlo jasna svima je dovela isto do te nebitne promjene i do tog, do tog do narativa gdje, gdje se očekuje da mi poslodavac u Hrvatskoj ponudi isto što će mi ponuditi i netko izvana. Plus ove ovaj ostale benefite koje imaš tu, bl da je tu, blizu, pa da, ne znam, Bože možda će ured pit bez kao... Radit, bez obzira radiš kao developer ili bilo što drugo, za stranog poslodavca, a živiš u Hrvatskoj, je po meni dream job, idealna situacija koju si ne može priuštiti ni tamo neki developer u Americi. Znači, to je kombinacija iz snova. Živjet ovdje, a primat plaću ekvivalentnu nekakvoj kakva se prima inače u nekoj razvijenoj zemlji od Hrvatske. Da. Sa strane čiste love je to vjerojatno tak, ne? A koliko je ovaj dio oko tipa nekakvog, ne znam, kolega, koga pitaš ako neke zapneš i tako dalje. Mislim, ok, ako radiš baš u firmi vanjskoj, vjerojatno ti je lakše, ali ako freelancer recimo za nekoga, ti si manje više ono, solo igrač, onda moraš neke stvari... Pa jes, znaš, ali u developmentu imaš hrpu tih community gdje, gdje ti možeš postaviti pitanje, ne znam, ti ćeš bolje znaći mene kako se zovu svi ti web sajtovi, community gdje, gdje ti možeš komunicirati sa svima i koliko znam, u developmentu su ljudi dosta otvoreni, dosta rado jednim drugima pomažu i savjetuju ih, tako da mislim da ni to više nije neka prepreka uh, kao neće mi ne, nitko moći pomoći. Bitan je po meni mentoring i bitno je imati taj neki community izgrađen i tako da u tom smislu, to je neka od onih prednosti uh, rada za tu hrvatskog poslodavca, bitno je to imati sigurno na početku da da možeš ono izgraditi sebe, izgraditi sebi neke ono konekcije koje će ti biti dvoje stepenice ka putu, ka uspjehu. Da, mislim, rekli smo, to je sad trenutno seller's market, jel? Kako to osjećate generalno? Rekli smo, ok, ljudi, pre, prodaješ ljudima firmu, ok, ali kako se to zgleda i sa povećanjima plaće i sa radnim uvjetima, kaj ljudi traže? Tu bi se samo nadovezala, ono, konkurencija nam je cijeli svijet, ali puno širi sad spektar konkurencije da to nisu više samo IT firme koje zapošljavaju it -jevce. Svi koji se nisu digitalizirali su izumrli i sad su nama konkurencija praktički svi koji zapošljavaju uh, nekakvog IT-jevca i mi se sad suočavamo s tim da imamo naše vendore, naše korisnike koji su nam, ono, konkurencija u smislu borbe za isti pul kandidata i da doslovno ne smijemo, ono, hantat ljude zato što, ono, su nam na listi, ono, hands off kompanije. Ja, zato što rade za naše korisnike jer ćemo sami sebi pucati u, u nogu, tako da nam tu dodatno ovaj, to otežava posao. Međutim, ono što pokušavamo, da, samo je plaća jedan dio, opet neki ono community možeš dobiti kroz taj ono online svijet, ali ipak još uvijek i developeri su ljudi i treba im taj neka uh, socijalni kontakt tu i tamo doći u ured, popit kavu, uh, dobit feedback od menadžera koji je tu, koji nije ono negdje na drugom kraju svijeta, koji te samo percipira kroz neke ono teams ili Zoom kolove, nego će ti moći uživo dati feedback koji će ono, pratiti tvoj rast i razvoj, koji će ti ono, par puta godišnje dati neku povišicu jer će primijeti da se trudiš, koji će te poslati na konferenciju, a, koji će te omogućiti da se možda razvijaš i u nekom smjeru što ni ti sam ne znaš a, da bi a, mogao nekom ono, voditeljskom, project menadžerskom ili slično. A, imaš tu i drugi tim koji stoji iza tebe, da nisi samo ono, developer, već ti olakšava posao i nekakav project manager, imaš i nekog testera koji ti je kolega i taj cijeli ono ekosustav koji je onda uh, više od samih ono developera koji su task oriented i, i, transakcijski možda više u tom nekom freelancerskom setupu nego što je to slučaj u firmi. Mi, mi pokušavamo kroz taj dio izgradnje tog cijelog ono nekog karijernog ekosustava uh, učiniti ono, uh, te poslove privlačnim, zanimljivijim, da ljudi mogu se ono, kvalitetnije razvijati kroz, kroz taj dio. Da, mislim, ja sam imala iskustva sa ono, intervjua sa uh, ljudima, pogotovo kad par godina rade u nekoj manjoj firmi ili freelensaju Tipa, ono, problem sa freelancerima za američke firme kad su baš ono, dio nekakvih timova je da im se poremeti malo ono krenu raditi u podne i rade do ponu, kao moraju se pomaknuti kad rade kao kolege tamo i da im onda bude ono stalno rade i to im bude super ono pola godine godinu ono ne, ne idu na godišnji ne idu nigdje ali onda kad ok u nekom trenutku kao sad bi digo kredit išao negdje ono ima curu nekakva ono treba se malo smiriti negdje onda malo postane već ono privlačenje možda firme koje onak imaju neku stabilnost ovaj, s te strane. Malo nam pomaže u zadnje vrijeme što se generalno te plaće dižu nam generalno pa onda smo sve bliže nekako toj konkurenciji kao i dalje nekima ne moramo konkurirati i ono kad dođu nekad ljudi s nekim ponudama samo smo ono okay, kao ne moramo to mećati ali za sad već smo puno bliži tome i puno više možemo reagirati na, na te stvari ali osjeti se da je baš ono pritisak bio nekako cijele zajednice da čak ono više nije bilo nekakvih najviše ne, potrebe za nekakvim nagovaranjem, ono, bilo menadžmenta, upravo svi smo svjesni toga da se to mora mijenjati, tako da ono, puno fleksibilnije to sve postaje. Mislim, baš kad smo, kad smo na temi plaće, on baš je bila i tema na, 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 na dibagu. zapravo, radi se, kolegi uh, kolege iz Boardfighter rade analizu plaća cijelog IT sektora, odnosno primjerno developera u Hrvatskoj, pa su bile nekakvi zaključici gdje zapravo su bili nekakvi ono, šokantni broj, ja mi reći, koji nisu ljudi, možda ljudi očekivali. Uh, kako su zapravo ono, feelings terena, kako su zapravo te plaće kod nas, kud to ide, pa, ja bih rekao da je feeling na terenu da plaće lete u nebo. Da, evo, sama si spomenula kod vas u Spanu nekoliko puta godišnje a, se nudi povišica. Ne? Prije pet godina... Ne svima, oni koji zaslužuju. Naravno, ma jasno mi ne, ali naravno prije pet godina nikom se nije nudila povišica, zaslužio ili ne zaslužio, dok sam ne dođe to pitati. Ne? Feeling na terenu je da su plaće ogromne. Malo je a, Tomislav Grubišić, CEO tako kojeg si spomenuo, šokirao ljude da u prosjeku one nisu baš tako a, velike u developmentu. Stvari u tome da ove zaista velike plaće nudi možda po meni jedno 50 tak IT tvrtki koje su ono krema hrvatskog IT-a koji su top level čiji proizvodi već danas konkuriraju na globalnom tržištu i koji zaista kao poslodavci će vrlo brzo dosegnuti kompetitivnost u smislu poslodavca tvrtki IT tvrtki izvana Puno ispod tog, ispod te površine, ispod tog ledenjaka je ljudi koji rade kao developeri, kao i tijevci u firmama, di to nije tako i onda ispod tog prosjeka pa se stvara taj jedan niski prosjek plaće, ne znam, banke, državne firme, javni sektor, IT firme koje rade isključivo tu za državu i slično tamo. Naravno, nije baš tako idealno, ali vrlo brzo će po meni ova krema it ovih 50-ak firmi kupiti sve što valja iz tog ostatka i taj prosjek će rasti brže nego što mislimo. Prosjek plaće. Da. I kad to firma pokupe, ovoga, kaj budu ovi ostali? U smislu, otkud novi ljudi? Od nikud, ne? Govorit će ove firme će mogu da za njih. Na, Ako će se ih moći priuštiti. Jer, da, jer te, firme, te firme će tražiti cijenim, sve veće fijeve i dizat cijene kako bi mogli platiti te svoje top ljude koje su probrali kroz te selekcijske procese. Pon toga se ono, mijenja, plaće rastu. Gdje je tu HR? Kao? Kaj, kak, kak, kaj HR trenutno radi, odnosno na koji način se moralo promijeniti da bi se prilagodilo to, to novom tržištu rada? Um, Uranja majtija, da. Se, <laughs> HR je potpuno promijenio ovaj, svoju nekakvu koncepciju već od početka pandemije. Mi nešto što smo radili prije i nekakve naše prakse i procesi, ono, preko noći smo morali hendlat ono, ljude koji rade remotely, morali smo ono, intenzivno zapošljavati u uvjetima koji su ono, sve teži i teži i mi smo se nekako ono, morali prilagođavati. A, ovo što smo pričali prije za konobare i neke druge sektore koji nisu ni prije imali HR, pa je to bilo puno teže i oni se sada šokiraju kako nema ljudi i kako neko neće raditi za ono 4000 kuna. Um IT je uvijek imao HR i sad se dodatno ekipira. Ja kažem ono često, uh, HR su novi developeri jer su uh, management tvrtke je skužio da ne može doći do ljudi, da ih ne može zadržati bez kvalitetnog HR-a i nekad je bio neki standard ono, jedan HR na ono, 80 do 100 ljudi, sada IT firme već sa 30 ljudi imaju jednog HR-a, a sa 100 ljudi već su ono, cijeli HR timovi uh, upogonjeni, tako da tu HR se definitivno ono, ekipira radi intenzivno ovo što smo pričali na employer brandingu i na compensation i benefits modelima. Mi tu ono, smo imali sreću zbog izlaska na burzu ponuditi ovaj, ESOP zaposlenicima i to je nešto što je ono, definitivno ono, way to go i čitamo sad sve više firmi i u IT-u je zainteresirano za to. Nažalost, zbog ono, zakonodavstva oko toga to baš nije jednostavno čak niti moguće za neke firme, ali evo nama se to pokazalo kao ono pun pogodak jer o, zadnje ispitivanje klime nam je pokazalo da ljudi koji su sudjelovali u ESOP-u, a preko 250 njih je, da im je znatno naraslo a, zadovoljstvo s sustavom nagrađivanja, osjećaj vlasništva, a, slobode, sudjelovanja u odlučivanju što su ono, nam kao HR izuzetno bitni parametri i možemo računati na lakše zadržavanje tih ljudi, a to je sve prije nego što je zapravo i šta SPAN kao poslodavac još uvijek investirao. Nije bilo još ni isplate dividende, nije bilo ni dodjele tih dodatnih dionica koje će biti tek nakon ove godine. Znači ljudi su dali svoju lovu, uložili u firmu, vide nekakav rast i progres i njihovo zadovoljstvo ovaj, raste tako da uh, ja bi da zbilja volila da i druge uh, it firme uh, ne samo it nego ono, mogu na takav način ono nagraditi zaposlenike uh, što je porezno puno ovaj, uh, povoljnije nego, nego kroz bruto plaću i na taj način privlačiti zadržavati nove ljude da, da bi mogli sve te stvari napraviti, se ono, baš jako se brzo mijenjaju stvari i onda se i taj HR isto mora dosta brzo mijenjati ono, u svemu tome. Primijetili smo da nam bude opće dobar dio da možemo menadžerima biti tu kao oni se bave razvojem nekog poslovanja, ljudi i tehnologija kao u tom nekom biznis dijelu su realno dosta orientirani. I onda oni imaju neke biznis partnere, seđar strane koji im pomažu s nekim stvarima e, ok, taj tim je malo prevelik, daj to trebamo neš, e, tu nam trebaju novi tim lideri, e, ovo ne funkcionira kao neko kao neki konzultant zapravo s HR strane malo taj people dio može još sagledati i dati nekakav ono prijedlog šta se još može bolje da to jednostavno se podrži poslovanje da je, ljudi mogu odraditi što bolje to, to kaj rade. I nekakva ono interna promjena kod nas. E, prije smo nekako svi bili dosta, svi smo mi u hr -u, ono kao većinski žene i onako people oriented u svemu tome nekako sve ono da su ljudi sretni i to nešto što često ono mi dobimo feedback kao s čim se HR bavi ono s te strane. A sad puno više idemo u taj nekakav ono i projektni dio i nekakav data driven dio jer jednostavno sve to i neki novi benefiti i nešto raditi s plaćama i kaj god treba nekakav ono ok, prosim kons, kaj dolazi, kaj odlazi s tim. Tako da ono puno više posvećeni nekoj analitici stvari da uopće vidimo ono kaj nam funkcionira. Da, fakat pa ste isključivi, samo žene su tamo ovoga, mogli bi razmisliti o diversity -u i tako to malo nekog... Pa da nam dečka, se prijave, dečka. da nam se prijave Dobuć. mi bi, tako da svi vi koji... Pozivamo. ...muški koji biste da pače, tako da ovoga taj employer branding je neke o čemu se dosta i priča, e, piše i tako dalje, ne, ko je njegova poanta, jel' ima smisla, nema smisla, kaj ljudi komentiraju, s znači imaš neko, neko svoje mišljenje o tome, pa... Um, <laughs> da još jednom podijeli sa svima <laughs> Employer branding je, uh, ja bih rekao, jedna PR filijala HR-a, ne, znači, uh, sama riječ kaže da je to brandiranje poslodavca. Ne? Znači, ajmo ljudima prikazati sebe kao genijalnog, idealnog poslodavca, ali znači samo prikazati sebe. Da li je to stvarno tako? E sad to niko ne zna. Po meni, indikator, ako ti u firmi imaš osobu koja ima titulu employer branding manager, je red flag. Ne? Znači, imamo osobu zaduženu da farba ljude, ne? Da, da, da kreira imidž poslodavca. Ako ti moraš kreirati imidž poslodavca, znači da ga nisi sam po sebi ono organski izgradio i tu po meni nešto ne štima i mislim da je puno bolji uh, način za, za prikazivanje sebe kao dobrog poslodavca, to da se angažira profesionalce koji će se time baviti, koji znaju na lijep način ispričati priču ne o tvrtki kao nekakvom genijalnom poslodavcu, nego o njihovim projektima, o nečem što ti se zbilja može svidjeti. I to su napravili pa i Span i još hrpa tih firmi među ovih top 50 da su angažirali profesionalne PR agencije koje onda znaju komunicirati s javnostima i koji komuniciraju prave stvari. Ono što me stvarno zanima, to su vaši projekti, vaši uspjesi, vaš IPO, vaši top ljudi, frontmeni, nekakvi uspjesi vaših ono, top developera i slično, da ja vidim da tu mogu doći raditi u tvrtku koja je globalno prepoznata, koja ima zanimljive kolege, koja radi na projektima koji su uzbudljivi. To je po meni e, dobar odabir e, prikazivanja sebe kao poslodavca javnosti, a ne tu nekako employer brendanje, ono šminkanje no. imiđa itfne. Vi ni nemate employer branding menadžera. Ma, da, mislim, ja se ne slažem u potpunosti s Aha. nekim stvarima u smislu uh, tog naziva. Mislim da je to nekako više unutar došlo od toga da neko tko je možda više se kao bavi sa tim da se ono, u nekom trenutku neko pusti neki glas na van, ali da, u nedostatku toga da većina, pogotovo IT firmi, nema nikog kako se bavi ozbiljno nekom komunikacijom ili PR-om, pa onda to spadne na HR što onda ode nekad u nekakvo baš to farbanje koje možda ono, nije, nije, takvo. Mislim, nama nekakav employer branding kao u kontekstu spana zapravo ono, hendlamo mi unutar hr sa korporativnim komunikacijama koje zapravo baš tu PR stranu ono, pokrivaju više nekad je da se desi da ono, želiš pokazati samo, bar iz naše perspektive, na van ono kaj se nekako događa unutra. Kao ništa ne bi to čovjek uljepšavao, nego ono, kad prođeš tu po hodnicima vidiš da je ljudima ugodno, kao troje se nasmije, dvoje, kao fajni atmosfera. I sad kao kako to nekom reći, gdje se nama u nekom trenutku činilo da ako ne ideš van sa employer brandingom, da kao isto nešto kao nije ok, Sada ljudi ne znaju za tebe, ono, odeš na faks. Nama treba da ljudi na faksu znaju da je span stručan u nećući. Moramo naći način kako doći do nekoga i onda je to pod nekim nazivom tog employer brandinga, što je zapravo više PR možda nego employer branding, di ok, šta mi trebamo napraviti od nekakvih ono aktivnosti koje nisu samo keljanje sličica kaj smo dobili za Valentinovo u firmi. I, i dronom snimanih team buildinga na Karibima. Znaš, na primjer, ne? na primjer. Iako dođe do toga da zaposlenici o, oh, isto htjeli taj team building tamo, iako kao fakat neće zbog toga ni doći, ni će otići ako toga tako, nema. Da ali se priča o tome, a onda menadžeri kojima trebaju ljudi i HR vjerojatno s druge strane, ok, ajmo napraviti sve kaj možemo da to da. dobijemo. Ali da, to je onak triki. Mislim da se neko mora baviti s tim, ali ok, PR je vjerojatno bolje rješenje od... Od izmišljanja šminkanje. uloge šminkera, imidža firme. Da, ali to da. su ono dvije nekako podjele. Imaš ono male firme koje mogu se priuštiti da ono, a, kupe ljude sa plaćom jer im to neće poremetiti cijelu strukturu na firmi od 500 ljudi ti ne možeš baš svima 20% dignuti plaću i ići sa nekim ponudama i onda ti se više isplati uložiti u jedan team building jer ti je jeftinije snimiti to dronom i nakeljiti gore i privučeš na taj način ono više ljudi nego da ideš ono povećavati plaće. I neke firme koje su ono možda same po sebi imaju jaki brand i navikle su funkcionirati na taj način ono, oh, mi imamo sad samo ime, nama će uvijek dolaziti kandidati jer smo mi ono, ta, tako jaki ovaj brend. E sad su i oni skužili da to više nije tako i da samo na snagu ono, matičnog brenda neće dobiti kandidate, nego moraju se dodatno izbrendirati kao poslodavci. Tako da je to ovaj, neki koji su možda više navikli u tom setupu ono, funkcionirati. Pa, ja se slažem s tobom da će lijepa snimka dronom jahte i tuluma gdje smo svi super proveli, privuć privremeno ljude i možda ćete nekoga i zaposliti, ali ako taj nakon par mjeseci ne dobije svojih 20%, pa nakon par mjeseci još 20%, pa još 20% i sve ono što si ti pričala, Dobre. onda će ta firma postati žrtva job hopanja, velike, velikog trenda među uh, developerima trenutno kod nas, ne samo job hopanja, nego i developera princeza i ovoga, uh, mislim da, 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 će sam, same sebe employer brandingom uh, ne uništiti, ali sjeć, početi sjeć granu. Da, da, ali tu je onda za kandidate da pogledaju neki ono median tenure u toj firmi, koliko ljudi ostaju, da pa, pogledaju da. objektivne neke reviewe na forumima, pa, na da, job portalima, a, a šta ljudi koji Pa da, onda nije ni treba gledati video team buildinga. Da, Apsolutno. Da, je, samo kako se kako puno je... ljudi upeca na to. Ja. Nažalost. žalost. Ne znam koliko je to sa mlađom populacijom kao generalno gledano. Jer jedino, jedine informacije koje dobivaju o firmama koji idu van su zapravo te. Kao ljudi samo idu sa, većinom idu sa tim stvarima. Rijetko koja firma ima ih, ali da ide van sa tim. To je dio koji transparentnosti plaća, ali koji sad ide van da priča o tome. Nego jedino što ono neko koji neki student Fera, FOIja, tvz može vidjeti negdje je zapravo taj dio nekakvih team buildinga. Kad dođe na intervju, kad ga pitaš kaj ti je bitno, kaj želiš, on zapravo priča onome šta on zna da uopće postoji. A dok firme kvalitetno ne krenu komunicirati prave stvari na kojima rade, te koje su actually možda bitne, zapravo jednostavno nema, nema te informacije ni njima i onda ono... Da, a to je dvosekli mač što kažeš. Ako kreneš komunicirati prave stvari, projekte i eksponirati svoje ljude, onda su oni na meti ono, huntera koji kao lešinari. Naši ljudi doslovno kad on objave post na LinkedInu ili snime ovakav nekakav podcast, ono, next day 30 uh, ovaj, ponuda u inbox. I sad... Oće sad i nama doći ponuda. Pa <laughs> <laughs> ajmo vidjeti, ovo će biti eksperiment. Na 13. Čovjek, čovjek, je već 13. epizoda i još pa to, tako da, gledaj, oći to, to, to neki krivo radimo, tako da ja ne, ne znam kako bih to rekao, Ali svako farbanje nema smisla jer ono, mi smo toliko malo selo, da. pogotovo Hrvatska cijela, a pogotovo Zagreb, da svaki može ti prodati priču i onda neko dođe i puno brže se bude taj word of mouth raširil negativni feedback puto je puno brže nego pozitivni. Ne, ne, tak puno pozitivni, kaj tu mi je super, neke raketik, ono, ne. Nego, a tu mi neke nije štimalo, ovi su se overselali i tak dalje. To se bo relativno brzo čulo, ne. Tako da, employer branding fake je, ono, kratkoročna strategija, ne. Ako neke trebaš na brzinu uh, za, za, zamuljati, ne. Da. Yeah. Ovoga, dobro. Uh, osim, znači, ti, rekli smo, plaće, uvjeti, neke ljevo desno, kaj sve još ovoga, uh, firme rade i HR s njima zapravo u kontekstu tih radnih uvjeta za ljude da im se omogući. Znam da je bila, priče priča i da kaj država radi u kontekstu, odnosno država, znači HUP, ovaj predlog koji su postavili ovoga ministarstvu da se rasterete poslodavci pa da mogu još malo izaći u susret ovoga radnicima. Znači s više strana se radi, kaj se, kaj se to zapravo sve događa u... Gledaj, ako država ne pomogne, uh... IT sektoru ako ga konačno ne prepozna kao strateški bitan, po meni dugoročno daleko važniji čak i od turizma u Hrvatskoj, onda neće biti dobro. Ne? Znači, HUP je išao sa konkretnim prijedlogom rasterećivanja cijene rada u Hrvatskoj čak ne fokusirano na IT nego kompletno na cijenu rada jer se to najviše odnosi, najti gdje plaće jesu u prosjeku puno veće. Ne? E, ako se to ne desi, ja ne znam kako, kako država očekuje da, da hrvatski poslodavci budu kompetitivni stranim poslodavcima gdje davanja nisu tako velika, gdje rad nije baš tako skup kao u Hrvatskoj i e, ako taj prijedlog kupa se ne, ne prihvati, ne znam, neće biti dobro. Ne? E, a, to je ono što bi država trebala napraviti. Mislim da je ta inicijativa Hupa vrlo razumna, da su zahtjevi itekako razumni, da dugoročno donose benefite ne samo IT sektoru, nego kompletnom hrvatskom gospodarstvu, a samim time i državi. A što se tiče poslodavaca IT u ITU, pa evo, spomenuli smo što se radi. Dakle, radi se na konstantnom povećanju plaća nekoliko puta godišnje onima koji to zasluže i to u iznosima koji daleko nadmašuju uh, inflaciju koja je trenutno na snazi. Radi se na transparentnosti plaća, radi se na stok optionsima, na ponudi stok optionsa. Mislim da to je to isto nešto neminovno što će, što će se morati firme prilagoditi kako tako. Ne? pa makar ne bile na burzi, ne znam kako će to zakonski riješiti, ali morat će po meni, Priti sigurno. A ovi drugi benefiti, džimovi, team buildingzi, relax rumovi, to je potpuno nebitno. Potpuno nebitno. Ti moraš platiti čovjeka onoliko da si sve te gluparije sam može priuštiti nije nužno loše da to ima u firmi, ali slažem se da su plaće nešto što treba biti ono, kao kad se taj dio zadovolji, tek onda ima smisla otići na team building i snimiti ga ili staviti nešto. Pa da, mada ne znam, znaš, team building, pa ako sam si toliko dobar, ne znam. Ne, druže se ti ne ljudi ne što... generalno, da. ono, mislim, tu nama je ovaj dio od hota do koturaške nekakva, ono, bazadi kad ono odeš popodne, nađeš pet grupa ljudi koji piju pivu nakon posla i druže se i rade nešto, idu na... Pa da, ali samo inicijativno. Ne, ne, idu, ali vole oni da se firma tu nekad ima. Ne znam da im firma zapravo omogući taj dio, da im se malo neko da. još potrudi organizirati nešto što... Više u kontekstu možda rasterećivanja od tog organiziranja stvari. Kao otići negdje je okej, okay, ali ako treba otići na dva dana negdje, neko mora, a to je 30 ljudi i nekakav da. i prijevoz, i hranu, i smješta i nešto, e onda im mislim da je tu dio koji više u kontekstu suportanja njih da ih se rastreti da ok, može im se to. Ali to je jednom godišnje, nije da to ide, da. da je to ključna stvar u, u svemu tome. Slažem se s tobom, ali mada ima ih, znaš, koji forsiraju, ne znam, team building je vikendom, nezamislivo mi je to. Team building vikendom, znači daj ti sad i svoje slobodno vrijeme posveti firmi, pa ko fol, ono, družit ćemo se, bit će nam fora, popit ćemo, ne znaš, bez veze. A, a tek one spike, a, obavezno piva petkom popodne ili skram, sastanak, kava, zoomom, četvrtkom. Jesus, ne? Da, to je, to je da. Ovaj, forsiranje bilo forsiranje čega, ono, nema smisla. Besmisleno. Mada ovaj, da. sad nakon korone u ovim našim internim anketama se osjeti da ljudima fali tog druženja i tih team buildinga i da to ono žele, vjerujem ili ne, da to ovaj, to opet, nama. Na, opet mi pitanje. opet na smo veliko druženje debug i puno osim dibaga, radimo tih druženja i sretni smo naravno što je span većinom na svim tim većini tih naših iverata. Pa, to vjelata. je jedna od stvari Pristuta, se, da, da pošalje ekipa od ne znam 50 ljudi koji odu na tak neku konferenciju pa imaju i kroz to M čuju neš korisno im se mogu i, i, i podružiti. Mislim, ne znam, nama se pokazalo da ono taj dio da, da li možda nekakva sva ta nesigurnost? Hrvatska malo osim korona imala i te potrese i sto, ono, pa sad je taj rat u Ukrajini, ok, spanovci imamo ured tamo pa nekak malo bliže su možda osjetili taj stres ono, rata, znaju te ljude koji, su, koji su tamo i nekako ono, taj dio da postoje još neki ljudi koji su sam tu negdje uz tebe kao ta nekakva sigurnost koju imaš i da im to jednostavno paše imati te neke stvari, da li su to ono, aktivnosti nešto da imaju taj osjećaj nekakvog zajedništva. Da li je to možda posljedica što da. su prije svi bili u uredu pa su se navikli imati taj dio. Iako ono što mi čujemo je da ono ljudi kad rade uglavnom od doma, kad dođu u ured, znaju da neće biti paš produktivni taj dan, kao, ali dođu tu da se malo da. bondaju pričaju to na nekom zajedničkom mjestu gdje imaju svu infrastrukturu jer tu kao imaju da. i prostor i sve. Ja... ja sam ti veliki zagovornik toga rada od ure, rada uredu, a ne od kuće i e, socijalizacije i druženja. I da mene pitaš da sam sad neki developer, ja bi uvijek prvo odabrao hrvatskog poslodavca samo zato što ću moći imati ured u koji ću moći doći biti s ljudima i stvarati neki svoj tu lokalni ili eventualno regionalni community i network. Tako da po meni to je jedna bitna, bitna prednost hrvatskog poslodavca u odnosu na stranog poslodavca. I siguran sam da ima ljudi koji slično razmišljaju kao ja možda ono 50-50 podijeljeno, a koji će uvijek radi toga preferirati hrvatskog poslodavca, to ne znam, nisam psiholog, ali pretpostavljam da i to daje taj jedan osjećaj sigurnosti o kojem pričaš, da ti imaš tu kolege na koje se možeš osloniti i koje, gdje ću ja može... otići s njima na kao i piju da. kad ja oču, a ne kad mi tam neki Scrum Master kaže da moram. <laughs> Dobar, da nije HR rekao. <laughs> scrum, pa, scrum Master je dobro. Scrum Master je ili developer. Ili, ili može biti jedno a? i drugo. Ne znam, evo. A dobro, to, to nije tema ovog podcasta. Ovoga, ok, mislim, uh, trenutno smo u tom nekakvom, ajmo reći, uh, transformaciji, neke se bi dogodilo, uh, ušli bomo u eurozonu, pešli bomo na euro, sva, sva što nas čeka u sljedećeg godinu dana, uh, sva što je zanimljivo Ko, ovoga, kaj mislite kako bi to zagledalo za 2, tri, pet godina, znači, je bi to tako ostalo, je se bu neki dio vratilo na staro, je se bi totalno promijenilo, a pogledate u kristalnu kuglu i ovoga, kut, kaj bi se moglo dogoditi? Pa za ovoga, konobari i developeri će imat najbolje cure, vozit će najskuplje aute, i imat će petrosobne stanove i jahte, evo, <laughs> jesam pretjeran. full okay, <laughs> ne mogu biti, <ali> konobar mogu, <laughs> imam šansu. Da, da. Da, teško je sad gleda toliko ono, daleko u budućnost, ali u nekom onom periodu koji možemo predvidjeti ići će to još u nekom smjeru, da će rasti još uvijek plaće, da će biti još teže, ne samo za developere, nego pogotovo sad drugi po redu su možda i čak i prvi security stručnjaci raznih profila koji ih i takako fali i pod ovim svim sad novim događanjima oko rata u Ukrajini to postaje ovaj, dosta ovaj, aktualna tema. Tako da sigurno će poslodavci još neko vrijeme trebati ovaj, se potruditi šta napraviti u tom smislu da ono, privuku i zadrže ljude. Tu je još jedna stvar što smo mi zaboravili spomenuti. Mislim da je dosta bitno ulagati u razvoj tim lidera i menadžera. Developeri sami kao takvi će teško uspjeti ako nemaju neke kvalitetne tim lidere koji će se brinuti o njima i ono taj razvoj menadžmenta nama se pokazao kao ono dosta dobar alat i, i puno više ima utjecaja na zadovoljstvo zaposlenika čak i od o, povećanja plaće jer smo imali neke odjele di su ono bili zadovoljni sustavom nagrađivanja a nisu narasli u općem zadovoljstvu i obrnuto tako da nije baš samo da je plaća tu je dosta još tih nekih drugih faktora ali ono kvalitetni menadžeri koji će se ono brinuti o razvoju ljudi je nešto što će ovaj tom da se privuku i zadrže kvalitetni developeri. a sigurno kažem ono plaće će morat, morat rast hrvatska je još uvijek ono dosta nisko u, u, u cijeloj regiji po tom pitanju i tu se nadamo da će hup uspjeti sa, sa državom ispregovarat ovaj ta porezna rasterećenja da svima skupa bude, bude lakše da, mislim, onda pišu kolumni zapravo došli bude do EU standarda i kaj je onda? Onda bude... Ono, pa kad onda... dođe, ako se plaće u Hrvatskoj izniveliraju sa prosjekom koji je u Europskoj uniji, znaš, onda više ni nemaš argumenta za daljnji rast. Ne? Pa, naravno Ali da dalje će biti konkurencija, da li će biti premalo ljudi, a prevelika potražnja, kao da li će taj dio i dalje... Pa hoće ali, ali samim time više gubiš motiv rada za stranca ne? zašto ću raditi za stranca koji mi nudi istu plaću kao i hrvatski poslodavac a hrvatski poslodavac ipak rekli smo već nudi neke prednosti u odnosu na stranog poslodavca tako da mislim da kad dođe do tog niveliranja sa europskim prosjekom da će ipak ipak se tu zaustaviti ne pa ne mora u hrvatskoj biti veća plaća nego svugdje drugdje na svijetu ne? Da. A da, ono... Boja, <laughs> da! Da, <laughs> da mislim, biće zanimljivo vidjeti te ljude koji, mislim, već sad jako mladi postaju nekakvi ono, vrlo brzo postaju mid, senior, kao brzo da. nekako to napredovanje ide. Uh, u nedostatku imam dojam da dosta firmi kad se ne mogu izboriti sa ljudima, ali im ne mogu dati plaću, pa onda budi ti senior, budi arhitekt, budi kaj god da. sam, budi tu. Kao dok to može ići dalje da se to ne osjeti u delivery, u stvari koje ti ljudi rade, jer kao ti platiš nekoga za nešto. E, tak, meni je ono, s jedne strane to, s druge no. strane ovaj dio razvoja ono, tih low-code, no-code čudaka je polugotovo, neko nešto može, mm -hmm. osobno se ne razumije malo ponovno kaj rade u spanu, ono, ima se više toga i kak će taj dio ići, kaj će biti uopće, šta će raditi tehnička ekipa za ono, pet godina, koliko će biti u tome? To bi nam ti mogao reći. A, mislim da smo imali toliko temu u ovoj da Možda nismo, ne? Sad, ovisno Ali, kako odgovoriš, će ti headhunter izvoniti ili ne. Pa za, lo, za, za low code, <laughs> baš, evo, baš me zanima, ne? Ali u principu ovoga, uh, mislim, jedan od razloga sigurno je, ok, ne, uh, digitalizacija koja se dogodila i zbog korona i zbog svega je povećala broj za profilne koje traže developeri. To je još dodatno utjecalo na tržište rada gdje su ih pokupili i tako dalje ovoga ih nema trenutno dovoljno, ali činjenica je da zapravo um, sve veći broj. Imaš one developere koji razvijaju novi OS, novi kor sustav nečega kao oni ajmo reći, pravi low level developeri u C, u nešli od A dobar, dobar, dio je ovih koji rade neke web stranice, mobile aplikacije, nešto koje zapravo s tim alatima koji se sve više više razvijaju, dosta toga zapravo ono, sve više mogućnosti mogu raditi ljudi koji nisu toliko možda tehnički ono, kompetentni, ali znaju otprilike napraviti neku aplikaciju, nešto. Imali je Apple ovoga, priču o tome na svom WWDC-u, sad baš ovoga, imaju Swift pregram na iPadu, možeš napraviti aplikaciju i publišati na Store, ne? Kao to, kad sam ja to radio prije 100 godina, bilo je bitno, bitno teže, ne? Tako da, zanimljivo vidjeti kako se bi to mijenjalo, da bude, ono, klasičan developer, ono, blue-collar job, da kao radiš, ajmo reći, nekakvu šablonu, a ovi specializirani, mislim da budu i dalje vrlo traženi, a, mislim, 30 godina kasnije, cobalt developeri su najplaćeniji, valjda, developeri u Hrvatskoj, a vjerojatno i šire, ne? Tako da, neke stvari budu ostale takve vjerojatno, ne? A jeđaru sretno bilo da nađe, zadrži i kaj kod. <laughs> Od da. Evo, budemo napravili recap toga za koju godinu. Pa Dobro, ali svi jeđaroci ono... mogu ići u konobare i konobarice, tako da ok, kao... Ali ono što je meni ono, fora i, i, i dobro, uh, human resources. Do sad je bio naglasak na tom resources dijelu. HR je bio fokusiran ono, pribaviti resurse. Sad je malo više ipak došlo do ovog šifta ka human, da se ono, i tog developera gleda kao ono, ljudsko biće koji ima neke svoje potrebe, koji ima neki svoj privatni život i da poslodavac tu malo ono, više brine o toj ravnoteži cjelokupne osobe i da se uh, taj aspekt uh, isto uzima u obzir zbog tog što su sada ono, kandidati, developeri, it u poziciji moći prema poslodavcima, što ono, mislim da je nekako zdravo za, za društvo, barem u, ovaj, u nekom smislu. Kadrovska 2.0. Ovoga. A što bi bilo, zamisli da sad dođu, ovoga, otkrije se da postoje vanzemaljci i odjednom zemlju nasele nekakvi Marsovci iz nekog tamo Marsa, ne ovog našeg, nego nekakvog tamo desetog, koji ovoga, su svi developeri, svi kuže, ono full stack developeri, seniori, odjednom, puf, da zemlju napuni jedno milijun senior developera kvalitetnih i da, naravno, samim time tržište uh, rada bude ipak zasičeno, da potražnja više ne bude tako velika. Da li bi se opet vratili na ono od prije pet godina kad više im niko ne bi nudio nikakve povišice, nikakve benefite, nikakve team buildinge, nego gleda ima vas koliko hoćeš. Ja, mislim, to je to, to je, koji je svakod... bi se vratili na to? Mislim da, ja, da mislim. ne. Mislim da nema povratka, da je to nekakva Aha. ona da. sada ovaj da su evolucija. To ti zahtjevi za nekakvim digitalnim rješenjima u doslovno svemu, da sam nema dovoljno ljudi da to napravi, da, da, ko, da bi bilo više ideja nego što ljudi to da, može raditi. Da. Da ok, hipotetska situacija je da ih imaš beskonačno, ili okay. je neki programirali, ne? Možda bi malo kratko, <laughs> sam da vide da više nije. mislim al da je to, <laughs> mislim da je situacija isto koja je bilo, bilo kojim scarce resursom, da ludi mask ode gore i da neki asteroid zdrobi i da hrpu zlata baci na zemlju i materijala nečega koji sad svima fali, rare earth elemenata da se ne čupaju iz kine, nego da se neko asteroida dobe, Naravno da bi pala cijena svega, osim ako se ne bi našli neki poduzetni nizozemac kod debir sa dijamantima koji bi umjetno ograničio ovoga ponudu pa da i dalje drži cijene visoko. Ne? Tako da bilo bi zanimljivo kako bi se to ovoga našlo, ne, no, sigurno bi da jedan poduzetni velim naš možda Balkanac ili neko, ne, kao bi kontrolirao te alijene i puštao bi ih onako malo po malo da drži visoko cijenu. Tako da, ono, sa svakim scarce resursom je trenutno tak, trenutno su, ono, IT, tehnički ljudi i developeri vrlo scarce resursi, ali jednostavno nema ih, ne. A kad ih pustiš masu, ono, ovi faksevi i visoke škole ih pokušavaju producirati. Ljudi ih, pogotovo vanjske zemlje, pokušavaju uvesti. Njemačko smo pričali i tak dalje, doslovno ono, imigranti dolazi to rade. Ali trenutno ih nema. A da se bude vratilo na staro, vjerojatno ne bude. I ono kad smo pričali o tom low kodu, Stvari koje budu radili budu vjerojatno kompleksnije, pa bude onda samim tim ono još prostora za, za dalje i za ono, veće kompetencije. Ne? Ili će se prekvalificirati u konobare, pa će biti posla da opet iza... za konobare, vodoinstalatere, električare, Ništa više lako naći Da. Možemo eventualno provati spiku tim Elijanima da kod nas na zemlji developer nosi kavu i hranu i <laughs> <laughs> pivu. Da. hvala vam puno na uh, gostovanju a, i na ovoga, produktivnoj raspravi. I hvala vama, dragi gledatelji, na, na pažnji. Evo, pratite nas i dalje. Šaljite svoje komentare i pitanja na ovu netelevizijsku platformu YouTube. I vidimo se, nadam se, u sljedećoj epizodi. Ako me neko ne headhunta. U vremen. Ako ga headhunti, onda će neka druga firma pa, ja. nastaviti u 14. epizodi. Eto, vidimo se. Ćao.